Zdravo svima, dobrodošli u jedan kratki video u kojem otac i ja koristimo dane mog godišnjeg odmora kako bi odradili nekoliko poslova zajedno. Ovaj put postavljamo novi poklopac na šahtu koji još od radova na bunaru stoji ovako improvizovano pokriven. Slučajno smo na skladištu u Živinicama vidjeli ovaj pocinčani poklopac čije su dimenzije približno odgovarale pa smo ga odlučili kupiti. Ako neko bude tražio baš isti, mislim da se skladište zove Kalajac Komerc ili tako nekako, koštao je 140 maraka, što je nekih 70 eura. Sada je potrebno otvor šahta prilagoditi dimenzijama poklopca. I koliko god nam je to na početku izgledalo kao brz posao, za kompletiranje svega ostavili smo dobrih 5 sati. Mala brusilica prosto nije imala šanse. Ni sa velikom nije išlo ništa bolje, probali smo 2 rezne ploče dijamant i običnu, ali otprilike isto su sjekle. Pošto je šaht u vrijeme radova na ravnanju zemlje preostale od bunara podignut još 30 cm sa novim betonom, ovaj beton je jednostavno bio pretvrd pa smo bili prinuđeni za još dangubniji način. Ovako izbušen beton, mala brusilica je znatno lakše sjekla. Trebalo je još ukloniti suvišni beton i formirati žlijeb u koji će se uklopiti L profil novog poklopca. Obilježavamo mjesta gdje ćemo izbušiti rupe i postaviti tiple i tako dodatno fiksirati poklopac. Površinu cijelog betonskog žlijeba potrebno je fino očistiti od prašine i pripremiti je za nanošenje ljepila na kojeg ćemo postaviti poklopac. Koristili smo ceresitovo fleksibilno ljepilo za vanjsku upotrebu.
Udarnim tiplama dodatno stežemo cijeli poklopac i sa time je fiksiranje završeno. Kao što možete vidjeti, poklopac je prilično dobrog kvaliteta, pocinčan, sa unutrašnje strane dodatno ojačan, a također je moguće postavljanje nekog manjeg katanca. Sa finom obradom sa vanjske strane dolazimo do kraja današnjeg videa. Samim time još je jedan mali projekat uspješno odrađen. A u narednom videu ćete moći vidjeti kako smo uradili ogradu od betonskih stubova. Hvala vam na pažnji, vidimo se u narednom videu. Ćao!